Ništa, evo danas ova utakmica, pobijeli smo 1-0, teška utakmica, znali smo da će Tuzla doći da nešto odnese, jel? Ona, mi smo se pripremili i psihički i fizički, očekivali smo da ćemo dati 1 ili 2 gola više, evo, uspostavili smo da smo imali 3-4, pa možda i 500% šansi, na kraju je Smiljko dao gol i Tuzla, koliko se ja sjećam, da nije uputila ni jedan jedini šut u okvir našeg gola. Tako da, evo, ispit su položili organizacija sama kluba, onaj, bilo je tu gostići navijača koji su bili uredno smješteni, koji su cijelo vrijeme mogli da navijaju, da ih niko ne dira. Vraća se na utakmicu, prvo se vrati na utakmicu sa Kaknjom, gdje smo mi ovdje skoro napunili stadion i izgubili smo tu utakmicu nesretno. Otišli smo u Bihać, donijeli smo nešto, vratili smo samopouzdanje, otišli smo u tu utakmicu s Lukavcom gdje je bilo u glavu. Sa tim bodom mi smo ostali 3 boda, zadržali prednost od 3 boda i danas su oni izgubili, evo sad je 6 bodova. Ono što smo mi doživjeli dole ne želimo da doživi ni jedan gostujući navijač, ni ove, ni iduće godine. Tako da još jednom čestitam upravi koja je stvarno osigurala jedan lijep smještaj gostujućim navijačima. Publika, ambijent? Pa publika, evo ono što smo mi sanjali možda prije 3 godine, da, sjećam se, bilo je tu nekih 70 ljudi na našim utakmicama. Evo danas ne mogu tačno reći koliko je bilo, ali bio je jedan prelijep ambijent, ljudi iz Novog Travnika, Kiseljaka, Busovače, Travnika i normalno naši Vitežani. Ona, ja mislim da će on doći i narednu utakmicu da nas podrže i da iz dana u dan bude i da budemo jedan pravi klub i da to bude ono što je nekad bilo, 2000 ljudi i da uživamo u pobjedama Viteza.